se delegatelji i delegati izjasnili o predloženom sastavu radne komisije. Ko je za? Ja bi danas po nekom redosledu trebao da se zahvalim svim članicama i članovima SDP-a, svima onim svim saradnicima s kojima sam radio i da okončavam svoj mandat kao predsjednik SDP-a, da radim dalje kao premijer vlade federacije, da u SDP-u imamo izbore i za predsjednika i izborni kongres. Međutim, ja moram reći dakle, da već jedan značajan period sam izložen, neću reći pritiscima, to su sve moji prijatelji, moji drugovi i drugarice, koji su bili uz mene kada je bilo najteže u SDP-u, koji su bili tu kad nije bilo baš ni lagodno biti u opoziciji i boriti se za SDP, koji su insistirali na tome da se mandat produži, da idemo u promjenu statuta i tako. I vrlo vjerovatno je, ja stvarno, sad hoćete vjerovati ili nešto, u tome nisam učestvovao, niti imam namjeru, on će predložiti danas kongresu da donese odluku da se prolongiraju izbori u SDP-u do iza lokalnih izbora. Njihova procjena je da u ovom trenutku je važnije ono što smo preuzeli kao svoje obaveze da radimo na jačanju države, državnih institucija, izvršavanju svojih predizbornih obećanja, nego da sad narednih pola godine potrošimo na kampanju unutar SDP-a, na lobiranje, na stvaranje pretpostavki ko će biti predsjednik, da se bavimo sami sobom umjesto da se bavimo ovim što je pred nama. Ja sam imao puna dva mandata. Ja sam imao jedan mandat koji je bio par mjeseci, neki će se sjetiti nakon kongresa 2015. godine. Poslije toga i tada smo izmijenili statut i donijeli odluku da se predsjednik SDP-a bira po principu jedan član, jedan glas na izborima, da ti izbori moraju podrazumijevati kampanju koja će omogućiti svim kandidatima da obiđu sve organizacije, da zadnjih mjesec dana se moraju organizovati javne rasprave kad je u pitanju izbor predsjednika SDP-a i to su sve sad razlozi koji govore u prilog da ne idemo u to. Dakle, ne postoji ta varijanta, varijanta postoji, kongres je taj koji mijenja statut, može promijeniti statut, može odlučiti što hoće. Ja sam rekao da ne pristajem na taj vid promjene statuta, jer onda to vrijedi i za buduće. Ako delegati danas procijene da treba prolongirati izbore u SDP-u za dvije godine, to je nešto drugo, to nije izmjena statuta. Kao i svaki predsjednik partije, ja mislim da bilo koji predsjednik partije koji smatra da mu ništa drugog, da mu najveća greška nisu kadrovi, ali to je, nažalost, stvar na koju ne možete utjecati. To je do ljudi i do pogrešnih ili ispravnih procjena. Pa ja mislim da 90% ovih delegata mi još nije oprostilo Ivana Šengića kao kadrovsko rješenje na mjestu generalnog sekretara. Ali nikome od njih nije palo na pamet da napada SDP, da napada mene. Nisu se slagali, borili se protiv toga, ali su bili SDP-ovci i dolazili. Izvršiti svoja predizborna obećanja. Dakle, i to je jedini razlog, jedini motiv zbog kojeg bi ja prihvatio ovo obrazloženje koje su, jer naravno, moje predržavanje mandata, ja sam potpuno svjestan, ponovo idu svi geleri na mene, ponovo će režimski mediji udarati sa svih strana, ali ja sam spreman zbog SDP-a, zbog ljudi u SDP-u i na to. I do sad sam gorio, pa to mi ništa ne znači.